Juče je održana svečana sjednica Vijeća mjesne zajednice Puračić. Pored vijećnika istoj su prisustvovali predstavnici privrednih subjekata koji egzistiraju na području ove mjesne zajednice, članovi udruženja građana te drugi gosti. Na sjednici su rezimirani rezultati u godini na izmaku. Prema riječima predsjednika mjesne zajednice Admira Turkića, plan i program koji je usvojen na početku 2009. je ostvaren, a urađeno je dosta na infrastrukturnim projektima. Kraj godine je vrijeme da se sumira ono što je bilo i za nas u toku 2009. godine. Trebao bi biti zadovoljan, jel? Otprilike jesam zadovoljan, ali nisam zadovoljan zato što Puračić može više, što ima puno više potencijala, znači da ga iskoristimo. Mi smo vijeće, znači, koje rukovodi radom ove mjesne zajednice godinu dana. Mnogi su neiskusni, prvi put ulaze u politiku i bave se ovim poslovima, jel? Međutim, onaj naš plan i program rada iz januara mjeseca ove godine uistinu je ostvaren, jel? Kad se prođe Puračićem, vidi se da je tu nešto se desilo. Evo, samo sala na, u svemu tome što kažete je šlag. Završni radovi su u njoj još ostali. Priprema se za doček nove godine, jel? A u toku te 2009. godine, jel? Urađeno je mnogo, bilo je mnogo obaveza, bilo je mnogo planova. Spomenuo bih samo, recimo, jedan vrlo krupan projekat, useljenje u nove prostorije mjesne zajednice Puračić, o čemu ste vi pravili reportažu, što je zabilježeno, jedna velika investicija, jedan velik napor i trud ljudi prije nas i nas da dovršimo taj posao. Jel? Dovršen je i sada je useljen i ono što smo rekli, bit će u funkciji, znači, građana mjesne zajednice, ono stvarno je pokazalo se, jel? Tu je mjesni ured, tu je kancelarija, vijeća mjesne zajednice, znači tako dostupno i tako blizu građanima mjesne zajednice Puračić. Dalje bi naglasio, recimo, jedan vrlo važan moment, uređenje i održavanje mreže gradskog vodovoda. Jel? Tamo je bilo određenih problema, jel, na tim uređajima koji su snabdijevali rezervare, jel, i šta ja znam, puno znači posla napora, međutim, otklonjeno, završeno, evo u zadnjih 3 mjeseca nemamo nikakvih problema, znači u vodosnabdijevanju građana mjesne zajednice Puračić. Učestvovali smo u akcijama, znači projektima, evo, projekat džemalskog odbora uređenja ograde oko džamije, pomogli smo uređenje česme bukve zvane, jel, u kompletnom dijelu, znači uradila je mjesna zajednica Puračić. Puno je bilo ulaganja i održavanju prostora na kojem se održavaju tradicionalne manifestacije kao što je Puračićki vašar i svakog četvrtka pijaca. Jel? U saradnji sa načelnikom opštine kojim bih htio ovom prilikom da se zahvalim, postigli smo dosta u dijelu, znači, asfaltiranja puteva u mjesnoj zajednici Puračić u godini. Kad se malo ulagalo, znači, u sporedne puteve, u Puračić je urađeno nešto. Evo sad je u završnoj fazi, znači, očekuje se večeras ili sutra da bude uključena rasvjeta u dužini od nekih kilometar, jel, prema Devetaku, ulica koja dugo stoji neosvjetljena, mnogobrojna je. I evo, u završnoj fazi, kažem, večera, sutra ona će biti upaljena svjetla. I o dalje aktivnost, recimo, spomenuo bi ono, rad udruženja građana koje bi pohvalio. Evo, mladost nam se popila na nekoj tabeli gore na viši nivu. Idemo, kaže, ka bolje mjestu. Redovno i planirane sve aktivnosti kulturno-umjetničkog društva Gajret su ostvarene. One manifestacije koje prate se kroz Puračić memorijal, Avde i Mujkića, Dane Puče, Bosanskog, Festival narodne i zabavne muzike i tako dalje. Šaovski klub je ove godine, znači, postigao rezultat 2. mjesta u kantonalnoj ligi. Ostvareni rezultati u 2009. godini diktiraju i nešto zahtjevnije planove za 2010. godinu, ističe gospodin Turkić. Osjetili smo ono što možemo, jel, ićemo ka tome cilju, jel. Ovo sad konkretno nemam usvojen plan i program, znači za narednu godinu, pa ne bi se bavio nekim detaljima, ali znam sigurno da ovo vijeće sad, znači bez jedne opstrukcije u svom radu je spremno, znači da izađe u susret građanima, stvori sebi i drugima, znači oni koji to očekuju od nas bolje uslove. Pa evo, ako sad kažemo da smo radili mnogo, onda nam valja stvarno zapet da bi preskočili tu 2009. godinu, znači uradili nešto više. Ja se zahvaljujem vama, znači na medijskoj podršci čitavo ovo vrijeme, jel? Želim vam uspješan rad u narednoj godini, čestitka građanima mjesne zajednice Puračić, općine Lukavac u narednoj 2010. godini, da nam bude puno zdravlja, rahatluka i sve najbolje.